Što je uopće tema? Što je tema? Članak 16, članak 17 Ustava. Tema apsolvirana u proljeće 2020. Kad bio ovih najgrlatijih koji se s time bave, mislim, na Ustavci, uopće nisu bili u sadu. Dakle, tema za funkcionalno, operativno bavljenje korona krizom apsolutno nepotrebno. Irelevantno. Čak i na način kako su postavili pitanje, što će se reći kasnije da li je sukladno Ustavu ili ne. Recimo da ja to sad neću komentirati, da mi kasnije ne bi rekli, ne, svi bi se utjecalo na neću ustavljenost. Dakle, to neću reći. Neću se primjeti ništa. Ništa znači. Nema tebe, nema nikoga ko bi operativno upravljanje krizom i donošenje odluka stalno donosio negdje u Sabor i odlučivao da ih većinskom. To, niko to i ono ima menadžerskog iskustva, nego ima uopće pa. Dakle, cijela inicijativa polazi od apsolutne nebrige za zdravstvenu zaštitu naših građana. Ovi koji to potiču, oni ne mare, vidite računa, ne mare za zdravstveno stanje naših građana. Ne mare za, nažalost, broj primjera. Ne mare imamo li cijepu. Ne mare da nam je zdravstveni sustav funkcionira. Ne mare možda je li korona ili je korona možda karies. Razumijete? To dolazi iz tog jata, iz tog gnjezda. Ima isključivo jedini politički cilj da podmeće nogu u vladi, stožeru, svima koji se bore za ovo što je bitno cijelo vrijeme i da se to što oni rade, sad zahvaljujući moje izjave i vama, prenosi u nogu. I to je jedini cilj. Nema ništa drugo. Sve drugo je kompletno irelevantno. Ne bi. Nisu. Ja poštujem ljude koji su dali potpis. Oni su možda tako su dobili informacije, misle da će nešto promijeniti, sve ok, ne govorimo ljudima, govorimo o organizatorima. Zato ih pozivam, evo sad, odmah danas, kao zadnji put kad je bilo u Trakošanu, pa ovaj nije došao. Neka donesu potpise sad, danas, tamo na Markov trg, sve, kakvi god jesu, u Đuture neka donesu, neka Milanović pošalje svojih 5 promatrača, ja ću reći Malenice, ti pošalje svoje i neka krenu broj. Odmah danas, transparentno, pred kamerom. Ali kako se nije brojalo za one...